Ministar Milinović dobio je izvješće zdravstvene inspekcije o prisilnom odvođenju Mirjane Pukanić u psihijatrijsku bolnicu Vrapče, no zatražio je i dodatna izvješća. Ministar se obrušio na medije, rekavši da stvaraju preveliku pompu, a posebno se osvrnuo na naš dnevnik. Kad ministar od zdravstvene inspekcije dobije sve informacije, o nalazu će izvijestiti javnost. No pazit će, kako kaže, da ništa od toga ne našteti gospođi Pukanić. Informacije kojima trenutačno raspolaže nije htio podijeliti s novinarima. Dozvolite da o izvješćima kolega, a u cilju zaštite obitelji Pukanić, u cilju zaštite gospođe Pukanić, ne iznosim dijelove tog izvješća u javnosti. Ministar je iskoristio priliku i da napadne naš dnevnik zbog stvaranja pompe oko ovog slučaja, zaboravljajući da bi cijela priča vjerojatno završila pod tepihom da nije bilo medija. Kad gledate u 7 i 15 dnevnih, pa kad čujete da ministar nema ništa, ne vidi ništa sporno u brutalnom privođenju gospođe Pukanić, da ne upotrebim težu riječ, to je neistina. Najavio je i osnivanje povjerenstva. Ja ću idući tjedan imenovati povjerenstvo za zaštitu osoba sa duševnim smetnjama, povjerenstvo koje se nije sastalo posljednjih 10 godina i na osnovu toga ću imenovati idući tjedan i novo povjerenstvo. A što misli o povjerenstvima, rekao je prije samo 9 dana na otvorenju očne banke na Rebru. Kada sam spominjao reformu zdravstvenog sustava i često spominjući povjerenstva, jedno, dva ili tri, ja sam jedan od onih koji razmišlja, ako ćemo formirati povjerenstvo, to znači da stvaramo temelje neuspjeha. Ministar se treba dogovoriti sam sa sobom je li za ili protiv povjerenstava. Javnost povjerenstvima ne vjeruje, jer niti jedno do sada nije predočilo suvisle i poštene informacije. Hoće li i ova priča završiti u kupovanju vremena dok splasne zanimanje javnosti za dramatični slučaj Pukanić?